Dobrodošli u Opatijsku kroniku. Veći dio ove emisije posvetit ćemo mjerama koje grad Opatija poduzima kako bi spriječio širenje zaraze koronavirusom. Više o svemu reći će nam opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić. Dobar dan. Dobar dan i vama. Prekrasno vrijeme, prekrasna Opatija, nažalost malo posjetitelja. Evo pa da krenemo odmah sa ovom udarnom temom. Dakle, kakva je epidemiološka situacija u Opatiji? Pa moram reći da je ona pod kontrolom. Naš stožer civilne zaštite radi jako dobro i građani, što je najvažnije, pridržavaju se tih mjera. I eto, svi oni koji idu na javna mjesta, trgovine, kupuju, preporuka je maska i rukavice. Dakako, ukoliko niste u nekom kontaktu, onda se preporuča da izađete van, budete na lijepom vremenu, pogotovo svi oni građani koji imaju oko kuće vrta, prostora, da djeca to borave, samo da nema kontakte među ljudima. To je ono najvažnije i ukoliko tako ostane, biti će dobro. Moram isto tako reći da, nažalost, u Opatiji imamo 6 slučaja koronavirusa, ali još jedan put moram ponoviti. To su ljudi koji su prije nego što su nastupili ove mjere bili u inozemstvu, vratili se sa inozemstva i odmah na granici već su dobili uputstvo da moraju ići u samoizolaciju. Bili su u samoizolaciji i oni su pozitivni. Prema tome imamo negdje do sada 6 slučaja i nadam se da će na tome ostati. Evo, znamo da je Hrvatski stožer civilne zaštite poduzeo čitav niz mjera kako bi se smanjio broj oboljelih od koronavirusa. Što je Opatija poduzela po tom pitanju? Eto, mi pratimo ta uputstva i sve ono što je propisano mi sprovodimo. Ono najvažnije, svi koji ne trebaju doći na posao, oni su kod kuće ili rade kod kuće i imamo smjenu da se djelatnici mijenjaju svaki 15 dana. Ali još jedan put kažem, pratite preporuke stožera i to je najvažnije da se zaustavi širenje virusa. Ako to zaustavimo, mislim da sa optimizmom moramo razmišljati da ćemo čim prije izaći iz ovih mjera koje imamo. Ali osobe koje moraju biti u samoizolaciji, oni moraju to poštovati. A da bi to tako bilo, eto, policija ima spisak takvih osoba i ona redovno obilazi te osobe i provjerava da nisu eventualni prenositelji zaraze. Mi očekujemo uskoro, eto, naša počasna građanka grad Opatije, inače i kako ju zovemo Lili u Kini, ona je iskupila jednu veliku donaciju zaštitne opreme. Međutim, problem je bio kako to dostaviti do Hrvatske, jer znate i DHL više ne preuzima te pošiljke i zbog toga smo eto obavijestili nacionalni stožer, on je obavijestio i veleposlanstvo vanjskih poslova, obaviješten je i naš veleposlanik u Kini, u Pekingu, i oni su sad preuzeli da koordiniraju tu akciju pomoći koja bi trebala doći i onog časa kad ta pomoć dođe do Hrvatske bit će dostavljena i u Opatiji i bit će dovoljno količina zaštitne opreme da oskrbimo sve one kojima to potrebno i da kako da podijelimo i građanima grada Opatije. Evo, moramo naglasiti da je Gradsko vijeće grada Opatije prošli tjedan donijelo i mjere za pomoć gospodarstvenicima, je li tako? Tako je. Kažem da moramo razmišljati da će ovaj problem, ove pandemije proći i da gospodarstvo mora nastaviti raditi. Prema tome, na prvom mjestu su bile mjere prema gospodarstvu i mi nismo odgodili, mi smo odmah oslobodili gospodarstvo. Oslobodili smo ih plaćanja komunalne naknade, oslobodili smo spomeničke rente, oslobodili smo plaćanja zakupa, svi oni koji koriste gradske poslovne prostore, a i ako su poslovni prostori u vlasništvu naših tvrtki koji su vlasništvo grada. Prema tome, sve je to oslobođeno. Znamo da porezni prihodi su stali, država je to oslobodila. Faktički, Opatija je bez prihoda. Ali najvažnije je da pomognemo gospodarstvu i sve ono što smo mogli, mi smo oslobodili dok su na snazi ove mjere.
ali zadržali smo velike socijalne pomoći za onima koje najpotrebe. Znači, socijalni program kompletno ide i dalje. Idu sve oni poticaje za nezaposlene osobe koji su do sad bili, da napomenem do sad. Idu isto tako uskršnice za umirovljenike. 1120 umirovljenika koji se prijavilo. Eto, sljedeći tjedan bit će njih isplaćeno po 500 kuna. I one naknade za svako novorođeno dijete, 10.000 kuna, najveće naknade koje su u Republici Hrvatskoj, i to će biti isplaćeno. Znači, sve one pomoći koje su bile na snazi ostaju i dalje. Ali, da bi mi to mogli napraviti, normalno u situaciji kad je prihod faktički stao, cjelokupno gospodarstvo Opatije je stalo, morali smo donesti mjeru da se smanje i osobni dohoci. Danas sam ponovo razgovarao sa predstavnicima sindikata, uputili smo njihovoj središnjici i dopise, danas sam im ponovo objasnio i mislim da imamo konsenzus, suglasni smo da zajedno podnesemo taj teret. Prva pomoć, još jedan put kažem, gospodarstvu, građanima, a mi smanjujemo osobni dohodak. Svi znamo da je za Opatiju turizam jako važan. Što će biti od ove sezone? Moramo biti optimisti. Ta situacija će proći, ali oporavak neće biti brzi. Ajde, ona je najbolja varijanta da to potraje još jedno 2 mjeseca, znači do početka one glavne turističke sezone, ali neće to odmah naglo svi krenuti. Hotelijeri, restorani, pratit će usluge. Prema tome, mi smo radili scenarij da će punjenje proračuna biti lagano, usporeno. Mi ne možemo sve ove mjere koje su danas išle u korist gospodarstva preko noći reći, od danas stupaju na snagu, plaćate. Znamo da će prihodi biti manji. Prema tome, moramo se svi pripremiti da ova godina, ako bude turističke sezone, bit će veoma slaba, mali prihodi i cijeli scenarij i pretpostavka je da će biti loš. Radimo upravo prema tome. Ali cijela Hrvatska što se tiče turizma je pogođena, ali možda Opatija i više, jer mi imamo cjelogodišnje poslovanje i 100% naše gospodarstvo ovisi upravo o turizmu. Kako bi se što prije vratili na staro, možda evo da iskoristim ovu priliku da još jednom pozovete vaše sugrađane da poštuju mjere. Ma oni poštuju, ja samo moram biti optimista da će to proći, neka čuvaju sada zdravlje, a kako će čuvati? Da budemo eto na distanci, da koriste zaštitna sredstva kad idu u trgovinu, prema tome za koji mjesec nadam se da će to biti iza nas i onda će biti oporavak gospodarstva polako, ali najvažnije je sačuvati živote naših sugrađana, a ekonomsku situaciju koji do sad. Dogovorno rješavat ćemo svi zajedno. Imali smo razumijevanja, imat ćemo i dalje. Evo, gospodine Dujmić, hvala vam puno. Hvala vam. Crveni križ Opatija zbog koronavirusa dostavlja namirnice te lijekove starijim i nemoćnim osobama na području Liburnije. Naravno, nas nije strah, jer jedno čovjek može pomoći čovjeku u ovim teškim momentima koji sada jesu, ali ko će ako neće čovjek čovjeku, tako da osjećamo se dobro i kvalitetno, a ljudima treba pomoći. Pratio sam vijesti svakodnevno i vidio sam, odlučili smo se ja i prijatelj da bi bilo dobro pomoći. Uz volontere Crvenog križa u akciji sudjeluje i 9 geronto domaćica. 4 su iz programa Pomoć u kući, a 5 iz programa Zaželi, koji je Crveni križ Opatija pokrenuo prošle godine uz pomoć EU sredstava. Daje nam popis namirnica koje su njima najpotrebnije za 7 dana. Malo nam je sad teško jer je tek krenulo, ima puno poziva. Do sad smo imali svoje korisnike koji smo inače to i još uvijek obavljamo, ali sad malo je teže zato što imamo nove adrese. Nakon što prikupe popise potrebnih namirnica, odlaze u supermarkete, a zatim starim osobama koje su same i nemaju nikoga tko bi mogao pomoći, hranu dostavljaju na vrata. Gospođa sada otvoriti vrata, njoj hranu nosimo, prepuštamo, gospođa potpisuje formular, znači da iznos novca koji je dala, da je ostatak vraćen, dobit će kopiju računa i to je to, da je sve transparentno, ljudi zadovoljni. Pomaganje je naša svakodnevnica, naglasile su geronto domaćice i volonteri. Sigurno mi znači iz razloga što su na ovaj način sigurni od toga da neće pokupiti virus. Mi unesemo hranu, pomognemo i vjerujem da su dosta zadovoljni s time, olakšali smo im sigurno. S
Starije osobe na području Liburnije koje nemaju nikoga tko im može dostavljati namirnice, mogu im se obratiti na telefone 051 711 129 od ponedjeljka do petka od 8 do 15 sati te 091 946 2082 svakog dana od 8 do 18 sati. Javiti se mogu i osobe koje su u samoizolaciji, a nemaju nikog tko bi im dostavio namirnice. Također Crveni križ Opatija poziva sve građane koji se žele uključiti i pomoći, to jest postati volonteri. Svi su dobrodošli, svako može pomoći, naravno ko je zdravstveno, ko je zdrav i ko nema nikakvih problema sa zdravljem, ko ima volje. Dobro je činiti dobro, to je jedna poruka i to je najbitnije od svega. I društvo Crvenog križa grada Opatije suočava se s nestašicom zaštitnih maski i rukavica, te sredstava za dezinfekciju, ali i porastom njihovih cijena, a potrebni su i dodatni prsluci za volontere. Stoga im je svaka financijska pomoć dobrodošla.